Lani sam svirao u Zadru s orkestrom, ali ovo je solistički šta nije isto i veće je opterećenje. Sam sam na pozornici. U 2008. imao sam 12 godina i sasvim slučajno sam se upisao na gitaru. A htio sam naučiti za ekipu, malo svirati i zaljubio sam se onda i od onda traje zapravo, od 2008. Predstavit ću se sa 19. i 20. stoljećem. Zapravo to je razdoblje koje mi najviše odgovara i tu se osjećam kao doma, ajmo reći. Ritko naiđemo na ozbiljne ovakve organizacije i jako mi je drago šta imam šansu tu svirati. Radno, ljeto, cijelo ljeto, do rujna.